Dobar dan svima i dobrodošli. Dišpet je na redu, dragi gledatelji televizije Dalmacija. Baš u pravo vrijeme ste upalili svoje televizore jer ćemo vam govoriti danas o ragbiju, govorit ćemo o boksu, talijanskom boksu, kako su Ukrajinci posjetili kuću slave splitskog sporta, a i Žark Split, rukometašice, su se nakon 5 godina vratili u prvu ligu, pa će nam doći 2 mlade djevojke u studiju. Naš prvi gost je, dakle, Luka Bjelanović. Luka Bjelanović, srdačan pozdrav, dobar dan, dobrodošli. Dakle, Luka je sportski direktor ragbi kluba Nada. Dobrodošao u studio i po onom starom, dobrom običaju, šta ima? Dobar dan, prvo svim gledateljima, hvala na pozivu. Evo, ima puno lijepih stvari i smijem reći. Ajde, izvoli. Krenimo redom, hoćemo prvo žene. Pa možemo, evo, što se tiče djevojaka, imamo gostovanje trenutačno ekipe iz Nizozemske, znači studentska momčad iz Utrehta, Utrehtskog sveučilišta. Njih preko 60 došlo čak... 60 žena iz Nizozemske. Tako je, u Split, koje igraju ragbi. I evo smo jučer odradili prvi trening s njima, sutra drugi i u subotu kao trening utakmica gdje će nam doći isto djevojke iz Zagreba, pa bi mogli napraviti jednu utakmicu ragbija 15, jer naše djevojke inače igraju ragbi 7. A ovi ragbi 15 je, ajmo reći, veliki ragbi gdje igra 15 proti 15. Ali sve isti teren? Isti teren, naravno, a ragbi 7 je olimpijski sport, utakmica traje i kraće, 2 puta 7 minuta, ili je puno napornije, ali evo, tako će se sad i cure naše okušati i u ovoj 15-ici koji igraju naši seniori, koji su, evo, u nedjelju imamo utakmicu regionalne lige protiv Ljubljane, standardno našeg protivnika iz regije. Očekujemo dobru utakmicu, utakmica u nedjelju u 3 sata i tako. Stari plac. Stari plac, pozivamo sve gledatelje da dođu, uživaju i u ženskom i u muškom ragbiju. Stari plac, mlade snage. Dobro, dakle, šta je sa prvenstvo, kup, to smo sve osvojili? Za prošlu godinu da, ove godine se igrao kup, kup smo isto osvojili, tako da, evo, ostaje nam ta regionalna liga i ostaje prvenstvo u ragbiju 7, u olimpijskom sportu. Nadamo se, evo, pisali smo u regionalnoj ligi prvu pobjedu protiv Sinja, ostaje nam još te utakmice 2 sa Ljubljano i iza toga vikend sa Zagrebačkim ragbi savezom, selekcijom Zagreba, gdje i Mladost i Zagreb igraju pod jednom ekipom i sigurno su dosta jači nego kad su posebno igraju. S obzirom da je to pravi muški sport jako popularan, pravo je čudo što na našim prostorima nema više klubova. Pa je, ali evo, problemi su možda, potrebno je puno igrača, evo, 15 igrača, 8 rezervi, dosta igrača, plus to igrači naši su amateri, znači nema nekog... Para. Nema love, tako da... Kopačke sam kupuješ. Tako, evo, srećom ovdje u Nade dobiju kopačke od kluba, ali u drugim klubima je možda takva situacija. Igrači cijeli dan ili idu u školu, rade, studiraju, onda uveče na trening, vikendom na utakmice za 0 kuna. Teško je danas naći takve momke, evo, mi srećom imamo, ali nadamo se i ovim putem pozivamo još više tih dječaka i djevojčica da nam se pridruže, da dođu na trening, da upoznaju ragbi i sigurno će upoznat tu prijatelje za cijeli život. Neće imati možda financijske koristi, ali imat će neke socijalne, društvene koristi i proputovat će malo po Evropi, svijetu. Imam jednu fantastičnu ideju. Znači, pošto ragbi klub Nada već dugo igra na starom placu, za sljedeću sezonu radi popularizacije, dovedite li Vaju? Brz, zabija, samo ga naučite da pretvara. Je, a to će i naučiti lako. E, pa Marko je dobar momak, dobar igrač, ženio mu se, sva sreća u budućem životu. I to je to. I onda će ragbi procvjetati. To bi bilo tako dobro. Međutim, osim veterana i djevojaka, osim seniora i djevojaka, aktivni su i veterani. Pa evo, protekli vikend veterani su imali svoj poznati turnir Reč Adria, koji se igra u susret Svetom Duji.
Tako da je, došle su nam evo, 60 igrača iz Češke, iz Brna, oni su imali dvije momčadi. Sve po 60. A najstariji igrač isto njihov ima 67 godina. U znaku 60. U znaku 60 ima 67 godina, ekipa isto tako iz Španjolske, Santander. I imali smo prijatelje iz Zagreba, iz Sinja, tako da je bilo jedno 200-tinjak veterana na starom placu. Uživali su u tom ragbiju koji je malo... Agresivnost je recimo ostala, ali neke tehničke mogućnosti su se smanjile. Ali uguštali su, ja mislim, svi koji su igrali. Puno marketinškog materijala ima tamo oko starog placa, samo meni se čini da to moj prijatelj Lerotić slabo koristi. On piše, onako piše, iscrpno piše, ko je pretvorio, ko je zabio, ko je protrčao po lijevom boku. Marketing, to nam treba. Luka, mlade smo isto dotakli, treba nam još mladih snaga da treniraju ragbi, upisi su u tijeku, uvijek... Pa u nas uvijek otvoreni upisi, ali evo primamo djecu sve od 6. godine pa do čak i do 18. a pogotovo ako se bavili nekim sportom prije pa su odustali i imaju neke motoričke sposobnosti, onda nek dođu isto tako. Djevojke sve i dalje za seniore, seniorke, znači... Recimo neke bivše rukometašice, košarkašice, one su izvrsne za ragbi, imamo ih već u klubu dosta. Tako da evo, poziramo sve, te govorim, uživaće. Evo sa mlađim kategorijama. Dobit. Tako je, sa mlađim kategorijama, evo do 11 godina i 9, idemo u Italiju sad za mjesec dana na jedan turnij, tako evo da će i putovati, uživati igrajući ragbi i steći prijatelje za cijeli život. U Italiji. I Nizozemskoj. I u Hrvatskoj. I u Češkoj. I u Sloveniji. Ima prijatelja, ragbi prijatelja na sve strane. Tako je. Dobro, to je to. Ragbi klub Nada, dakle, ima svoj put i sve to stoji kako treba. Hvala na ovom gostovanju Luki Bilanoviću, doktoru znanosti, profesoru na sudjelovanju u emisiji Dišpet. Hvala vama. I pozdrav svim ragbijašima Nade, ma gdje bili, u Češkoj, Nizozemskoj, Italiji ili Starom placu. Zbog Luke Bilanovića porast će gledanost naše emisije ovoga puta, baš kao i radi predsjednika Splitskog saveza sportova Andrije Polića. Šalu na stranu, 25 ukrajinskih nogometaša posjetilo je kuću slave Splitskog sporta. Igrači Šahtara, njih 25 mladih nogometaša uzrasta do 14 godina, zajedno s trenerima i pratećim osobljem, posjetili su kuću slave Splitskog sporta koja se nalazi na Gripama. Nakon kratkog osvrta tajnika kuće slave Mladena Cukrova na uspjehe splitskih sportaša, mladi su nogometaši iz Donjecka krenuli u razgledavanje. Najviše ih je zanimala povijest Hajduka, kluba u kojem je igrao Dario Srna, bivši kapetan Vatrenih koji je najbolje igračke godine proživio upravo u Šahtaru. Mladi nogometaši borave u Splitu već neko vrijeme jer se ne mogu vratiti u ratom pogođeno područje. Evo, odlučili smo se sa jednom malom gestom pažnje prema tim momcima koji su van svoje države koja je pogođena ratom, znate svi tu situaciju. Malo im dati na važnosti, malo im kazati da Splitski savez sportova stoji tu na raspolaganju za sve što im bude trebalo. Splitski savez ima 200 klubova, tako da ćemo organizirati razno razne humanitarne akcije za neke njihove tekuće potrebe koje trenutno nemaju, a mi možemo pomoći. S obzirom da su oni sportaši, i to mladi sportaši, mislimo da će im biti vrlo zanimljivo da, pošto je Split grad sporta i najprepoznatljiviji po sportu, da ih malo provedemo po kući slave splitskog sporta i da malo vide koje su sve legende iz našega grada, sportske legende. Ukrajinski mladi nogometaši barem su tako na kratko mogli odagnati misli o ratu i stradanjima, te se na najbolji način upoznati sa slavnom sportskom prošlosti grada Splita. Imamo još dva priloga koja smo pripremili prije nego što nam djevojke iz ženskog akademskog rukometnog kluba Split sjednu u studiju. Jedan govori o pripremama reprezentacije u tajlandskom boksu, njima slijedi krajem ovog mjeseca svjetsko prvenstvo u Abu Dhabiju, a svjetsko prvenstvo u boksu je vrlo brzo i to u Istanbulu.
U manje od 6 mjeseci hrvatska reprezentacija u talijanskom boksu mora odraditi 3 velika natjecanja. Krajem prosinca u Bangkoku prošle godine održano je svjetsko prvenstvo, nakon manje od 2 mjeseca je europsko prvenstvo u Istanbulu, a ono što slijedi je još jedno svjetsko prvenstvo, ovoga puta u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Već tradicionalno reprezentacija odrađuje pripreme u Skradinu. Ivan Rudan Izbornik i Siniša Andrijašević kao šef struke izabrat će putnike u Emirate na smotru najboljih. U konkurenciji su uglavnom 7-8 koji će putovati na svjetsko prvenstvo. Dobra je konkurencija, sad odabir će biti krajnji ishod ovih priprema i dobro se radi. Neka, pa to je najbolja, sad kamo osjeća da je svako 3 mjeseca svjetsko prvenstvo. Kvalitetni su boci, državna prvenstva nije neka posebna konkurencija, zato je bitno tih međunarodni turniri, međunarodna prvenstva da se dokažu koliko mogu i šta mogu se napraviti. Radilo se žestoko, svi žele biti putnici. U Emirate naravno, a za dobru tjelesnu spremu reprezentacije zadužen je Arsen Košta Alujević. Znači, ja sam tu u nekom smislu kondicijske pripreme prisutan, znači kao kondicijski trener. Zadovoljan mora biti, tek smo kao, ajmo reći, uveli takvu vrstu treninga u sklopu nekakvih priprema. Prihvaća se pomalo, ali sigurno se prihvaća među borcima i među ostalim trenerima da je to jedan bitan segment. Pokušavam s njima raditi kako na nekakvoj prevenciji, kako na opće nekoj kondicijskoj pripremi, a isto tako nekim savjetima koji bi mogli raditi sami svojim klubovima. Na posljednjem svjetskom prvenstvu reprezentacija osvojila zlato, srebro i broncu. Zadržati takvu razinu uspjeha bilo bi fantastično. Ovo su već 3. pripreme u Skradinu, što dovoljno govori koliko se reprezentacija tamo dobro osjeća. Ovo je širi izbor potencijalnih reprezentativaca. Tu je struka. Sa moje desne strane Igor Ivošević, poznati borac, sad trener. Sa moje lijeve strane također poznati Siniša Andrijašević, šef za struku. Tu je iza vas Ivan Rudan i oni će donijeti konačne odluke ko je spreman i ko može ići na svjetsko prvenstvo, ko ne. I ovo je, nadam se, kamp naše reprezentacije za idućih ko zna koliko godina. Ovdje smo kao kući osjećamo i borci i treneri, svi su super zadovoljni. Ovoga, evo, današnje izdanje je pokazalo da su naši borci spremni nego ikad. Imamo veći broj boraca nego što ih vodimo na svjetsko prvenstvo, mada ja se nadam da neće biti tako da ćemo ih uspjeti povesti sve koji su tu prisutni sada, jer premala je razlika između onih koji jesu u selekciji. Svi su kandidati za medalje i pogotovo ove godine ja imam vjeru u njih da bi to moglo biti bolje nego ikad. A na pripremama je bio i profesor Marko Žaja. Upitali smo ga kakva je njegova uloga ovdje bila. Pa da, evo, ovdje smo imali završna predavanja, jedan dio ispita na osposobljavanju trenera talijanskog boksa, prva generacija, pri Hrvatskom institutu za kineziologiju, odnosno Kineziološkom fakultetu u Zagrebu. Sve skupa je proteklo izuzetno dobro, kvalitetno, produktivno, rekao bi. Bilo je dosta razmjene iskustava. Razmijenili smo neke nova saznanja, kako iz športskog aspekta, tako naravno i onog znanstvenog i sve skupa. Mislim da je ovo jedan veliki iskorak za Hrvatski savez talijanskog boksa. Svjetsko prvenstvo započinje jako brzo, već 26. svibnja. Koliko boraca putuje, odlučit će struka, a za nove izazove ovi su borci itekako spremni. Nikolina Čačić, Dea Bolanča, Sara Beram i Marija Malenica, kvartet je hrvatskih reprezentativki koji će nastupati na svjetskom prvenstvu u Istanbulu koje se održava od 8. do 20. svibnja ove godine. U splitskom ringu zatekli smo još samo Deu, a pripreme je vodio izbornik Ante Matas. Ženski boks kao i muški zadnjih godina je u uzlaznoj putanji. Sami rezultati su pokazatelji o kakvim borkinjama se radi. Sve 4 boksačice su se dokazale na prijašnjim turnirima. Nikolina Čačić je osvojila
srebro na Evropskom prvenstvu U22 i prva Hrvatica koja se plasirala na Olimpijske igre. Sara Beran također je nedavno osvojila Beogradski pobjednik, koji znamo da je A kategorija turnira, jako težak turnir. Dok imamo tu i Mariju Malenicu, koja je bila prvakinja Balkana i srebrena sa svjetskog kupa. Dea Bolanča je mlada cura, buduća naša nada, koja u zadnjih godinu dana sa svim ostalim curama putovala po turnirima i nosila se u mečevima i sparinzima sa svjetskim borkinjama. Tako da i od nje očekujemo dobar rezultat. Kakva su očekivanja na svjetskom prvenstvu, ciljevi i nadanja, te ponešto o pripremama s ostalim curama govori nam Dea Bolanča. Znači, očekivanja su da dođemo tamo, damo sve od sebe najbolje što možemo. Ove godine sam se spremala, bili smo na dosta turnira jakih, na europskom, seniorskom do 22 godine, tako da se osjećam uboksano i spremno i idemo dati sve od sebe i do kraja, znači dokle možemo, najbolji rezultat koji možemo ostvariti i dati svoj maksimum. Znači, ovo je moj debitantski nastup sad na svjetskom prvenstvu. Prvo baš veliko natjecanje u boksu. Do sad sam bila na europskom natjecanju prije mjesec dana. To je bilo najveće moje do sad natjecanje. Ostalo sam izlazila na međunarodne turnire i državna sam prvakinja. A od konkurencije, naravno, očekujemo samo najbolje, znači boksačice koje već imaju preko 150 i međunarodnih mečeva, ostvarenih svjetska prvenstva, osvojena velike medalje, tako da konkurencija uvijek najjača, ali idemo se boriti da sve od sebe i iznenaditi ih. Je, pa evo Nikolina, nismo bili u mogućnosti ići u Italiju na pripreme gdje su nas zvali, pa smo ovdje napravili svoje mini pripreme, ja, Nikolina Čačić i Marija Malenica. Bila je tu skoro tjedan dana, sparirali smo svaki dan po dva puta, tako da smo se spremili na naš način, najbolje kako znamo, i to je to. Koliko su djevojke blizu medaljama, teško je reći. Za izbornika je najvažnije da su pripreme prošle prema očekivanju. U zadnjem ciklusu priprema tri cure su se pripremale u Splitu, dok je jedna cura bila Sara Beram u Asizi u Italiji. Mislimo da smo napravili vrhunski finiš i, kažem, nadamo se najbolje mogućem plasmanu. Iako to je ipak prvenstvo svijeta i mnogo faktora utječe da bi se zbio pravi rezultat. Ženski boks napreduje, to je sigurno, a hrvatskim borkinjama želimo dobre nastupe u Istanbulu. U drugom dijelu emisije naše su gošće rukometašice Žark Splita, to su Tamara Tudor i Anđela Bužančić. Srdačan pozdrav, dobar dan djevojke, dobrodošli u emisiju Dišpet u program televizije. Hvala, dobar dan, hvala vam. Dakle, zašto su djevojke u našem studiju? Zato što su nedavno potvrdile svoj ulazak u prvu žensku rukometnu ligu, nakon što su 5 godina bile u drugoligaškom društvu. Sve čestitke. Anđela igra na poziciji golmanice, odnosno brani na poziciji golmanice, desni vanjski je Tamara. Evo najprije starija, malo rezime kroz sezonu, kako je to se dogodio taj lijepi uspjeh i povratak? Pa evo, rekli bi i treneri i igrači da nismo mi nekako, ajmo reći, prošetali kroz tu sezonu. Što se tiče općenito tih pobjeda i svega, mi smo završile sezonu sa samo jednim izgubljenim bodom, odnosno stali smo izjednačeno sa jedinom od glavnih rivala, odnosno Vranjicen. Nama je to bilo nekako, igrali smo s guštom, nismo imali taj neki pressing da su nama i treneri ili uprava ili bilo tko stvarao da mi moramo pobijediti. Sve cure su stvarno i uživale tokom igre, tako da smo nekako na taj lak način došli do pobjeda. Trenerski duo, Danijela Čukušić i Marija Hrgović. Marija pogotovo jedno renomirano rukometno žensko ime i vodstvo kluba na čelu sa Dijanom Jelaskom, opet jedna legendica. Naravno. Eto, su se dobro cure slagale sve skupa, iskustvo, znanje i to sve? Je, stvarno, našli smo taj neki zajednički jezik s njima. Danijela je stvarno sa svakom od nas od početka tu, ono kako se god i upisala tek. Prošla je s nama te male korake pa sve do današnjih seniorskih. Marija Hrgović je došla tek naknadno, ali stvarno smo i s njom našle
tu neku komunikaciju. Stvarno je iskusna rukometašica i super trenerica, tako da smo nekako s njom i uspjela to sve ukomponirati u neku lipu priču. Dobro, Tamara, kako si ti vidjela iz svog kuta desnog sezona? Pa, prema trenerici naravno uvijek imamo neko strahopoštovanje, ali zapravo uspjeli smo se baš povezati s njom i lipo je vidjeti neku stariju igračicu koja se može spustiti na naš level i nama mlađima zapravo pokazati neke možda šeme, neke nove trikove i tako. Tako da je vrlo ugodno igrati s njom. 17 godina ti je tek i evo, ideš u proligaško društvo, je li to možda malo sad opterećenje? Nije isto baš prva i druga liga? Definitivno nije. Biće dosta intenzivniji i treninzi i sve nego prošle godine, ali ne znam, općenito sve cure iz kluba, zato što ima dosta i mojih godišta, malo starijeg i tako. Svi smo dosta dobri u školi, sve smo savjesne. Tako da mislim da ćemo sad još jače stisniti, da neće biti problema. Dobro, jedan tvoj rezime sezone, bez poraza sezona, to je baš rijetkost. Mislim zapravo da nas je prošlogodišnja situacija još više zbližila i da smo odlučili ove godine zagristi, ne puštati. Kako je to bila situacija? Prošle godine smo spletom okolnosti izgubile utakmicu koja nas je mogla plasirati u prvu ligu, ali to nas je naučilo zapravo za ovu godinu da budemo još složnije i još bolje. Postoje li neke vaše želje i ambicije u proligaškom društvu? Pa mislim da nekako sad sve ove cure koje su trenutno tu i koje će igrati zapravo u narednu sezonu žele prvo ukusiti te neke početke, jer mi smo dosta mlada ekipa i mislim da zapravo 90% nas uopće nije vidjelo prve lige kao što je danas. Tako da mislim da je nama najbitnije da sad uživamo i damo sve od sebe, pogotovo na pripremama, pa ćemo vidjeti kako bude išlo kroz utakmice i sve, ali mislim da uz dobar rad i trud da će se sve vratiti. Dobro, golmanica u rukometu nije baš neki zahvalan posao. Jesi dobila često u glavu, pa ti slomilo nos? Nije, hvala Bogu, ali bilo je situacija. Bilo je teško, da, baš mi to nije draga pozicija. A tvoja je malo zahvalnija, ti se digneš i pucaš, malo proigraš pivota i to je to. Nije mi ništa. Dobro, ali teško je sad ta škola, nije to baš neka... Sad će biti... Ti si sad koji ćeš raditi? Sad ću četvrti. Četvrti, bit će malo teško sad to uskladiti. I matura i sve, a... I maturalni ples. Morat ćeš učiti plese. Znaš plese? Znam plese. Dobro. Naučim. Kako ćemo to riješiti? Malo ćemo smanjiti socijalni život, malo manje izlaženja, malo više treninga i učenja, a vikendom ćemo i putovat, tako da nema više zezancije. A tamo prestala pandemija, a ono, da. Ti ne možeš u kafanu. Kako šta? Ja jedva preživjela tu pandemiju i sam je došla prva liga. Dobro, djevojke, želim vam puno uspjeha u prvoj ligi, želim da se da ostavite dobar dojam. Zapravo, ekipa je dosta mlada. Je. To sad Marija treba sve uštimat, te glave. A vidit ćemo, mislim dosta ih je sad ovih mlađih zagrizlo za to, tako da nadam se će to i ostati. Će biti neki pojačanja možda? Malo. A pa dolaze sada, mi ćemo vidjeti ko, kada i sve, ali mislim da za ovakav tip natjecanja da treba dosta iskusnih igrača uz nas mlade snage. Zapravo vaše pozicije nisu ugrožene, to je najvažnije. Kako za sada ne. Kako kome. Hvala Tamara, hvala Anđela. To su djevojke iz ženskog akademskog rukometnog kluba Split, koje su nakon 5 godina drugoligaškog društva ostvarile ulazak u prvu ligu i tamo će nas predstavljati Split sa još jednim splitskim rukometnim ženskim prvoligašem u eliti. Zapravo puno uspjeha i dobro se odmorite. Ljeto, škola, fakultet, sve nek bude na svom mjestu. Hvala vam puno. Hvala i vama, dragi gledatelji. Pratili ste emisiju Dišpet u programu Televizije Dalmacija. Mi ćemo se opet družiti za 7 dana. Do tada, srdačan pozdrav, doviđenja.